Da li možete našim gledalcima reći što je u biti karma? Kako biste tako nekim rječnikom jednostavno rekli što je to karma i kako se ta karma manifestira kod svakog čovjeka? Karma je zakon uzroka i posljedice. Ono što mi često krivo mislimo i kažemo loša karma, da je to kazna. To nije kazna. To je nešto što smo kroz ovaj život i sve prošle živote pogrešno i neskladno mislili, djelovali, osjećali, što nam je opet došlo da bismo ispravili, da bismo nešto napravili dobro, jer kad napravimo dobro, nešto naučimo i stvaramo pozitivnu karmu. Drugim riječima, zakon karme glasi oko za oko, zub za zub, odnosno kako siješ, tako žanješ. Odnosno svaki uzrok ima svoju posljedicu, tako da nema šanse da neko radi negativna djela, a da bere vrhnje. Nema šanse da neko radi pozitivna djela, a da je negativan, da je bolestan i tako dalje. Znači, sve ima svoje uzroke i posljedice. Tako je.